U osnovnoj školi Hamdija Kreševljaković arapski jezik se izučava više od 20 godina. Nekada je taj jezik bio fakultativni predmet, a danas je izborni obavezni predmet. Pa ja sam htjela i poznati kulturu, a sviđa mi se i arapski jezik, idem u Mekte pa mi je još lakše. Pa arapski mi se svidio jer je veoma lijep jezik, sviđa mi se na njegov izgovor, kako slušte govore te riječi. Bitno je naglasiti da ova škola ima jedini moderno opremljeni kabinet za izučavanje arapskog jezika koji je prilagođen tehnologijama koja današnja djeca svakodnevno koriste. Uglavnom 20-30% trenutno djece izabere arapski jezik i želi da ga uči. Motivi su različiti zbog ljepote arapskog jezika, zbog privrženosti, zbog veze te djece sa islamom. Bez obzira što je po brojnosti njegovih govornika arapski jezik na petom mjestu u svijetu, struka smatra da nemamo dovoljno poznavalaca ovog jezika. Imamo dosta baštine na arapskom jeziku koju treba izučavati i što će potrebati još stotinja godina sigurno, jel? Zato što imamo jako mali broj stručnjaka koji ima time bavi. Modernizacija kabineta pomoći će učenicima ove škole da lakše usvajaju znanje i grade svoje buduće karijere.